Mačke u prosjeku žive 12 do 15 godina, ali postoje pasmine koje znatno odskaču od ove brojke. Koje? Zanimljivo je da je mačka stara 21 godinu, stara kao 100-godišnji čovjek. Mogu li mačke koje žive najduže živjeti i duže od 21 godinu? Prije ne okrenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli ove dugovječne mace. Pogledajmo sada listu top 10 pasmina mačka koje najduže žive. Na 10. mjestu liste nalazi se Ragdoll. Prekrasna velika mačka s plavim očima Ragdoll nadaleko je poznata po svojoj odanosti i dobrim karakteristikama. Ove mačke su prijateljske, druželjubive, pametne, smirene i nježne. Uz sve ove dobre karakteristike, Ragdoll mačke žive 12 do 17 godina. Na 9. mjestu liste nalazi se američka kratkodlaka mačka. Američke kratkodlake mačke vole društvo i poznate su kao dobar izbor za obitelji koje posjeduju djecu i pse. Hoće li dugo biti član vaše obitelji? Ako se odlučite za ove dugovječne mačke, možete očekivati da će ostati uz vas oko 15 do 17 godina, a u mnogim slučajevima i duže. Američke kratkodlake mačke su prijateljski nastrojene, druželjubive, razigrane i snažne. Dakle, odlične obiteljske mace, slažeš li se? Na 8. mjestu liste nalazi se sibirska mačka. Sibirska mačka potječe iz Rusije gdje im je zbog hladnoće bila potrebna prekrasna, velika i troslojna dlaka. Ove bundaste mace su jako dobri kućni ljubimci. Sibirske mačke su prijateljske, energične, društvene, nježne i vole odlaziti. Životni vijek sibirskih mačaka je 11 do 18 godina, ali naravno mogu živjeti i znatno duže. Na 7. mjestu liste nalazi se turska angora. Turska angora je prekrasna i pametna mačka koju obitelji obožavaju. Slabo se linja, izuzetno je zaigrana i kada nešto naumi, onda to mora biti po njezinom. Ove mačke su zaštitnički nastrojene, pametne, zaigrane i aktivne. Turska angora mačka živi u prosjeku 12 do 18 godina. Na 6. mjestu liste nalazi se Nebelong mačka. Nebelong mačka je dugodlaka vrsta ruske plave mačke. Ove prekrasne elegantne mačke su relativno nova pasmina. Nebelong mačke su povučene, zaigrane, pametne, nježne i tihe. Dakle, one će biti povučene i tihe dugo vremena jer spadaju dugovječne pasmine mačaka. Ove mačke žive u prosjeku 15 do 18 godina. Ako još nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najbolje tek slijedi, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Na 5. mjestu liste nalazi se ruska plava mačka. Ruska plava mačka ima slične karakteristike kao i prethodna pasmina. Radi se o stidljivoj mački koja se drži rezervirano prema svima osim preferiranoj osobi. Ipak uz promišljenost karakterizira ih i osjetljivost tako da žele pažnju ljudi. Ove mačke su prijateljske, pametne, poučene, stidljive, nježne i tihe. Ruske plave mačke žive 12 do 20 godina. Na 4. mjestu liste nalazi se europska kratkodlaka mačka. Europska kratkodlaka mačka je podrijetlom iz Švedske, ali danas je uobičajena pasmina kontinentalne Europe. Ove mačke su prijateljski nastrojene, pametne, zaigrane i aktivne. One su jednom riječju obiteljske mačke za poželjeti i s njima nikada nije dosadno. Vrlo vjerojatno je to i razlog zašto su toliko rasprostranjene diljem Europe i drugih dijelova svijeta. Ipak nije jedini razlog, te je njihova dugovječnost također jedan od razloga. Europska kratkodlaka mačka živi 15 do 20 godina. Sada slijede top 3 pasmine mačka koje najduže žive, pa krenimo! Na 3. mjestu liste nalazi se savana mačka. Savana mačka je hibrid između domaće mačke i servala, odnosno afričke divlje mačke. Ova pasmina mačaka poznata je po svojoj veličini i navodi se kao najveću pitomu mačku na svijetu. Ove mačke su prijateljski nastrojene prema svima, pametne, zaigrane, aktivne i odane. Savana mačke posjeduju izuzetne mogućnosti za dresuru. Može ih se naučiti da hodaju na uzici i da nose stvari. Uz sve ove karakteristike, karakterizira ih i dugovječnost. Savana mačke žive 17 do 20 godina. Na 2. mjestu liste nalazi se burmanska mačka. Burmanska mačka je poznata kao mačka koja svojim vlasnicima ne da nikakvu privatnost. Naime, oni žele biti uključeni u sve što njihovi vlasnici rade.
Navodi ih se kao mačke psi jer su toliko uz vlasnika kao da posjedujete psa. Ove mačke su prijateljski nastrojene prema svima, tolerantne, energične i pametne. Manje je poznato da ova prijateljska maca, željna pažnje, spada u najdugovječnije mačke svijeta. Koliko dugo živi burmanska mačka? Burmanska mačka živi 18 do 20 godina. Slijede mačke koje žive najduže na svijetu, spremni! Mačke koje žive najduže na svijetu su mačke pasmine balineška mačka. Balineška mačka je još poznata kao dugodlaka sijemska mačka s kojom dijeli porijeklo i slične osobine. Ove mačke su prijateljski nastrojene, druželjubive, radoznale, zaigrane i pametne. Uz to što se radi o prekrasnim i dobrim mačkama, ove mačke žive u prosjeku najduže na svijetu. Životni vijek balineške mačke je 18 do 22 godine. Ove nevjerojatno dugovječne mačke mogu živjeti i duže te pružiti vama i vašoj obitelji nezaboravna sjećanja. Dakle, životni vijek mačaka je neki prosjek koliko mačke žive. Ipak to ne znači da će vaša maca možda živjeti i duže. Najduže živuća mačka na svijetu je Cream Puff iz Teksasa koja je živjela 38 godina. Ako znaš da je još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 dugodlakih, najodanijih, najljepših pasmina mačaka na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!